Izvrsnim drugim mjestom Lošinj je ušao u polufinale Jadranskih igara između 8 ekipa koje su se natjecale u Crikvenici. Lošinjski jazavci, kako su nazvali svoju ekipu, su na sebi svojstven najveseliji način ovako proslavili veliki uspjeh. Ekipu čine Gordan Antoninić, kapetan, i suigračice Lara Bertović, Katarina Sekulić, Adela Maričić, zatim suigrači Teodor Vušković, Marin Brčić, Dario Brčić i Krešimir Dajčman. Uspjeh lošinjskih jazavaca nije pao s neba. Iza njega stoje dani treninga, odabira ekipe, dogovora među suigračima, ali i pobjeda u lokalnim, otočnim kvalifikacijama grada Malog Lošinja. Noć prije ekipa se okupila na brodu u samom Lošinju i precizno dogovorila taktiku nastupa. Pozdrav Lošinju od ekipe prije ukrcaja na trajekt za Crikvenicu. I na trajektu se dogovaralo, raspravljalo i naravno veselilo. Ovo su kadrovi pred sam nastup. Lošinjski kapelan Krešo i sam član ekipe jazavaca ovaj put morskom vodom udijelio je blagoslov i zaželio uspjeh. Narod veli, vodica niti pomaže, niti odmaže, ali očevidno je iz ruku kapelana Kreše cijeloj ekipi pomogla. Uz mnoštvo gledatelja u Crikvenici predstavljene su sve ekipe. Natjecanje počinje igrom leteći vaterpolo, to jest tko će skokom u more, rukom, glavom ili nogom zabiti gol. Budući da lošinjska ekipa ima i dosta vrsnih nogometaša vaterpolista, u ovoj igri su osvojili uvjerljivo najviše bodova. U sljedeće 4 igre, poput ove pod nazivom Utrka magaraca, osvojeno je 3. mjesto. Za sladokusce, tradicionalna igra skidanje pršuta bila je iznimno zanimljiva. I u igri pod nazivom Mošarka publika je i navijala i uživala. Nitko nije ni primijetio da se večer spušta i natjecanje je nastavljeno pod reflektorima. Poradi veselja, discipline su bile isprepletene glazbom i plesom, a onda natjecanje u potezanju konopa. Lošinjani su tu bili najlošiji, ispali su već u prvom krugu u ovoj igri, ali u ostalim igrama su bili uvjerljivi. Ovo je trenutak proglašenja plasmana u polufinale. Uz veselje, naravno, cijela ekipa je ponovno skočila u more. Iako umorni, našlo se dodatno snage zbog plasmana u polufinale koje će prenositi i HRT. Igralo se i plesalo kao da i nije bilo natjecanja. Veliko slavlje je nastavljeno dodjelom medalja. Treba reći da je ekipa iz Novog Vinodolskog odmah nakon prve igre napustila natjecanje. Pobjedio je inače domaćin ekipa Crikvenice. Pobjednici, odnosno polufinalisti jazavci iz Lošinja i ekipa iz Crikvenice, uz ples i zahvalu publici na bodrenju dometnuli su doviđenja u Novom Vinodolskom 26. kolovoza. Po povratku, jazavci iz Lošinja su posebice zahvalili svojoj maloj, ali grlatoj skupini od 7 navijača, koji su bili igrač više. I sami su, uz bodrenje i veselje, doprinijeli i ljepoti natjecanja, ali i uspjehu lošinjskih jazavaca.